Zahvaljujući našim Javorovcima i izviđačima Slavonskog hrasta, Betlehemsko svjetlo mira i ove godine sretno je stiglo u naš grad. Betlehemsko svjetlo koje simbolizira mir i želi mir svima nama u našim obiteljima i za ovaj Božić. Advent u koji smo ušli prije 4 tjedna, evo jučer smo upalili i 4. adventsku svijeću, vrijeme koje simbolizira ljubav, nadu, iščekivanje, radost, sve to u ime gradonačelnika grada Osijeka, gospodina Ivana Vrkića, želim u ime grada Osijeka, naravno i moje osobno, želim Osječankama i Osječanima i da se na godinu vidimo i uživamo u onim dobrim, starim vremenima kada se uživo možemo družiti i slaviti i Božić i blagdane koji su pred nama. Izuzetna nam je čast što već godinama donosimo svjetlo u gradsku upravu, odnosno grad Osijek. Ove godine specifična je situacija, da mi izviđači smo uspjeli svjetlo donijeti u Hrvatsku s granice na granicu. Pa evo, izuzetna nam je čast što smo dijelili svjetlo i građanima, a evo i ovdje kod vas.